Izgradi svoj dom. Mlade obitelji, iskoristite poticaje Splitsko-dalmatinske županije i izgradimo zajedno novi život u našim malim mistima. Bespovratnim sredstvima do čak 120.000 kuna potičemo obnovu postojećih objekata, kupnju građevinskog zemljišta i projektne dokumentacije, izgradnju nove kuće ili kupnju stana. Saznajte sve informacije na Dalmacija.hr i prijavite se do 1. studenoga ove godine. Ma tu je tvoj dom. Splitsko-dalmatinska županija.